Ovo je Shabnam iz Afganistana. Ima 8 godina i boluje od leukemije. Već nekoliko dana sa roditeljima, tri brata i sestrom, boravi u migrantskom šatorskom naselju kod Sarajevske vijećnice. Liječnici iz općine Hadžići ustanovili su da je djevojčici hitno potrebno liječenje i mirnije okruženje. Svi ljekari su rekli kako ona mora biti na nekom mjestu na kojem nema mnogo ljudi. Mora boraviti na mirnom mjestu. Trenutno imam lijekova za nju. Kada ih nestane, moram kod doktora. Ova djevojčica mora biti smještena u bolnicu, imati topao obrok, što je presudno kako joj ne bi opao imunitet. Ljekari su upozorili da je situacija u kojoj se ona nalazi ozbiljna. Za nju je opasno da sidi, da leži ovdje u parku, jer ona slučajno ako bi dobila temperaturu, znači njezino bi se stanje totalno pogoršalo i do toga ne smije da dođe. Znači, njoj treba sad da ide u bolnicu, znači treba je smisliti negdje u bolnicu i da ima vrući obrok, da je bude hrana, pošto ako njen imunitet spane, onda je gotovo. Boravak u migrantskom parku predstavlja stres za Shabnam. Upućen je apel svima koji mogu da pruže ruku djevojčici kojoj je pomoć zaista neophodna. Oni koji žele pomoći mogu to učiniti putem predstavništva Visokog komesarijata Ujedinjenih naroda za izbjeglice u Bosni i Hercegovini.